Zime su u Jelsi na otoku Hvaru mirne, bez turista i gužve. No krajem siječnja u mjestu je atmosfera uzavrela. Predstavnici Sarajevske tvornice Čarapa Ključ ušli su u dio vrijedne zgrade na rivi, pozivajući se na vlasništvo iz vremena socijalističke Jugoslavije. Načelnik je uz prosvjednu povorku mještana danas te prostorije preuzeo. Ono što se dogodilo da je tvornica Čarapa, dakle, nelegalno upala u naš prostor, uzela nam posjed koji smo mi sada dopuštenim institutom po zakonu o vlasništvu koji se zove dopušteni institut samopomoći uz pomoć državnog odvjetništva koje se itekako angažiralo u ovome slučaju. Dakle, nismo sami, jedinica lokalne uprave, općina Jelsa i državno odvjetništvo zajedno su nastupali i vratili su javnu zgradu. Odvjetnik Sarajevskog Ključa kaže ovo je barbarski čin, dok nam pokazuje sudski izvadak prema kojemu upravo tvornica Čarapa vlasnik polovice zgrade. Na isti taj dio pravo posjeda polaže i turističko poduzeće Jelsa, koje su u privatizaciji otkupili Mađari. Ono što mogu kazati u ovom trenutku da svjedočimo zapravo činu poraza Hrvatske kao pravne države, obzirom da se postupanje policije privatizira da bi se izbacili radnici tvornice Ključ, koja je knjižni vlasnik jedne polovine, bez ikakve odluke suda ili bilo kojeg drugog javnopravnog tijela. Nakon što su predstavnici općine zaposjeli zgradu, odnosno iz nje izbacili predstavnike Sarajevske tvornice Ključ, unutra se mijenjaju brave, a načelnik je naložio da se na gornje katove puštaju samo ovlaštene osobe. U složenom pravnom sporu Ključ nastoji dokazati da im je zgradu daleke 1960. ustupio Narodni odbor Skupštine općine Hvar. Današnja vlast to smatra ništetnim i tvrdi da u Jelsi nikad nije pokrenuta proizvodnja čarapa, što je tvrde bio uvjet za posjed nad zgradom. Nju je u desetljećima jugoslavenskog samoupravljanja koristilo javno turističko poduzeće Jelsa. I da neko strani, koje nikad čuli nismo za njega, dođe, izurpira ovo i ovo napravi ovo stanje koje je, jer ovo nama nije bilo potrebno. I općina i turističko poduzeće i Sarajevska tvornica Čarapa tvrde da barem polovica nekretnine pripada njima. Predstavnici Ključa što više ističu da će pravnim putem preuzeti cijelu zgradu i obnoviti je. Općinski načelnik odgovara da su Sarajlije dokumente o vlasništvu ishodovali sudskom pogreškom i da će to u bitki koja slijedi uspjeti dokazati. Branimir Zekić, Al Jazeera, Jelsa, otok Hvar.